Dobar dan, ja sam Ines Kovačić sa sveučilišta Jurija Dobrile u Puli i tijekom prošle akademske godine dobili smo donaciju od zaklade ADRIS za projekt laboratorijsko ispitivanje i zaštita beremskih freski. I tijekom ovog projekta analizirali smo kemijski sastav slikarskih tehnika, različitih pigmenata, žbuka i oslika, te također analizirali biološka onečišćenja. Za kraj, kao kruna, izradili smo plan za redovan monitoring i praćenje i restauraciju ovog važnog spomenika u Republici Hrvatskoj. Kao što znate, beramske freske su jedne od najpoznatijih, a isto tako su vrlo poznate u Istri. Ove u Bermu se nalaze u crkvici Svete Marije na Škriljinja, koje je izradio majstor Vincent iz Kasa 1484. godine.